ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Teško je prepoznati u svom srcu, u svom oku grijeh, brvno, ali je lako prepoznati na drugome i osuditi. Gospodin nas danas poziva da ne osuđujemo, nego da uđemo u svoje srce i da se evo i na početku ove svete mise odrečemo grijeha. U zbornoj ćemo moliti molitvi: Gospodine, ravnaj tijekom svjetskih zbivanja da živimo u miru. Evo, na poseban način ćemo moliti danas za mir u svijetu, u Ukrajini. Evo, da se dogodi mir u srcu, da se odrečemo grijeha, jer je grijeh uzrok nemira. Pa se pokajmo na početku ove svete mise. Ispovjedam se Bogu svemogućem i vama, braćo, da sagriješio mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Slava Bogu na visini. Pomolimo se. Gospodine, ravnaj tijekom svjetskih zbivanja da živimo u miru, te radosno i slobodno tebi služimo. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige Sirahove. Kad se sito trese, mekinje ostaju, tako i nedostaci čovjekovi izbijaju u njegovom govoru. Lončareve posude već iskušava peć, a čovjeka njegov govor.
Obradu voćke očituje plod njezin, tako i riječi čovjekove otkrivaju njegove osjećaje. Nikoga ne hvali prije no što progovori, jer govor je kušnja ljudi. Riječ Gospodnja. Dobro je slaviti Gospodina, pjevati imenu Tvome svevišnjem, navještati jutrom ljubav Tvoju i noću vjernost Tvoju. Palma cvate pravednik i raste ko cedar libanonski. Zasađeni u domu Gospodnjem, cvatu u dvorima Boga našega. Rod donose i u starosti sočni i puni svježine, da navješta kako je pravedan Gospodin, hrid moja, onaj na kome nema nepravde. Čitanje prve poslanice svetoga Pavla apostola Korinčanima. Braćo, kad se ovo raspadljivo obuče u neraspadljivost i ovo smrtno obuče u besmrtnost, tada će se obistiniti riječ napisana, pobjeda iskapi smrt, gdje je smrti pobjeda tvoja, gdje je smrti žalac tvoj. Žalac je smrti grijeh, snaga je grijeha zakon. A hvala Bogu koji nam daje pobjedu po Gospodinu našemu Isusu Kristu. Tako, braćo moja ljubljena, budite postojani nepokolebljivi i obilujte svakda u dijelu Gospodnjem, znajući da vaš trud nije neplodan u Gospodinu. Riječ Gospodnja. Li
živite kao svjetlila u svijetu, držeći riječ života. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. U ono vrijeme kaza Isus učenicima prispodobu: može li slijepac slijepca voditi? Neće li obojica u jamu upasti? Nije učenik nad učiteljem, pa i tko je posve doučen, bit će samo kao njegov učitelj. Što gledaš trun u oku brata svojega, a brvna u oku svome ne opažaš? Kako možeš kazati bratu svom: brate, te da izvadim trun koji ti je u oku, a sam u svom oku brvna ne vidiš? Licemjere, izvadi najprije brvno iz oka svoga, pa ćeš onda dobro vidjeti izvaditi trun što je u oku bratovu. Nema dobra stabla koje bi rađalo nevaljalim plodom, niti stabla nevaljala koje bi rađalo dobrim plodom. Ta svako se stablo po svom plodu poznaje. Strnja se ne beru smokve, niti se zgloga grožđe trga. Dobar čovjek iz dobra blaga srca svojega iznosi dobro, a zao iz zla iznosi zlo. Ta iz obilja srca usta mu govore. Riječ Gospodnja. Može li slijepac slijepca voditi? Neće li obojica u jamu upasti? Vođa može biti slijepac i onda je sudbina i naroda takva da upadaju u jamu. Vidimo i po našim vođama, po vođama naroda kroz povijest, da su mnogi slijepci i da zavode narode i da svojim govorom i pristupom mogu zavesti narode. I pitamo se kako je to moguće. Kako je moguće da jedan čovjek zavede tolike? Kako je moguće da jedan Hitler zavede tolike i da svi budu slijepci? To je snaga zloga koji želi zavesti i želi nas uvući u tu sljepoću. Grijeh je kada ne vidimo istinu i grijeh nas evo uvodi u sljepoću. I kako kaže danas Sveti Pavao, da je žalac smrti grijeh. Evo, grijeh se polako kao žalac zavuče i onda raste sljepoća. Važno je evo doći Isusu da nas oslobodi sljepoće i da vidimo. Evo, i danas na poseban način molimo za one koji vode narode, koji su slijepi, jer kad tad će upasti u jamu, a Gospodinu je bitan svaki čovjek. On želi dovesti slijepca do ozdravljenja. On sve nas želi spasiti. I zato molimo evo i danas za slijepce koji vode narode, evo na poseban način, za one
koji napadaju, evo to je sad ovaj rat u Ukrajini, molimo da progledaju, da se dogodi mir u srcima i mir među narodima. Molimo za te slijepce. Lako je prepoznati grijeh na drugome. Kad prepoznamo grijeh na drugome i kad o tome počnemo govoriti, onda time prikrivamo svoj grijeh. Ako ukazujemo na grijeh drugoga, time želimo prikriti sebe, jer upućujemo na grijeh drugoga. I ono inače što vidimo na drugom se događa u našem srcu. Ono što prvo prepoznamo grešno na drugom se događa i u našem srcu. Želimo na takav način prikriti svoj grijeh. I onda lako drugoga osudimo, ali kad je riječ o nama, onda vrlo lako sebe opravdamo. Kad mi nešto slažemo, onda kažemo, ma bila je takva situacija, morao sam to da izbjegnem ovo, da izbjegnem ono, kao da je to dobro na kraju, jer se tako opravdamo. Ali kad netko drugi slaže, onda kažemo, on je lažac. A kad smo mi u pitanju, onda znamo jako dobro sve opravdati. I zato ukazujemo na grijehe drugih kako bi sebe prikrili. Važno je, naravno, i to je i poslanje svih nas, da ukazujemo na grijeh u ljubavi, jer želimo spasiti tog čovjeka, želimo mu ukazati da to nije dobro, da je slijepi vođa i da će upasti u jamu. Da ne ide za tim koji je slijep, jer će i on sam upasti. Ali je važno da to činimo u poniznosti, da nekoga upozorimo, da mu ukažemo na grijeh, na takav način da u poniznosti prihvatimo da smo mi najveći grešnici, da smo slabi i da bez Gospodina ne možemo. Upravo kad smo slabi i kad padnemo u grijeh, tu se u stvari očituje ta milost da shvatimo da ne možemo sami, da nam je potreban Gospodin. I kako kaže danas Sveti Pavao, da zahvaljuje, a hvala Bogu koji nam daje pobjedu po Isusu Kristu. Ne možemo sami pobijediti grijeh, ne možemo sami sebe u tom grijehu svladati, nego nam Gospodin daje pobjedu po Isusu Kristu, Gospodinu našemu. To je milost koja nam je potrebna. Evo, zato i mi dolazimo slaviti Gospodina, kako smo evo malo prije pjevali. Dobro je slaviti Gospodina. Dobro je slaviti Gospodina, jer kad slavimo Gospodina i kad se njemu približavamo, bolje vidimo sebe. Čovjek koji ustraje u grijehu, u sljepoći, na kraju kao da ne vidi to. Sve dublje i dublje ustraje. Ljudi koji se ne ispovijedaju godinama, na kraju kažu, nisam ubio, nisam ukro, ja nemam grijeha, nemam što ispovidjeti. Jer ustraje u tome. Važno je doći blizu Gospodinu. Zato mi u nedjeljnom slavlju, slušajući Božju riječ, dolazimo Gospodinu da nam On otkrije grijeh. Duh Sveti je onaj koji otkriva grijeh. Mi nekad ne vidimo. Ja znam susresti ljude koji dožive obraćenje, a možda su prije toga bili na ispovjedi, onako tradicijski, tradicionalno. Kad su doživjeli obraćanje i živog Isusa, onda su shvatili svoje grijehe. Kako ja to prije nisam vidio? Kako ja to nisam doživio? Kako nisam shvatio da je to grijeh? Tek kad se približio Isusu, njegovoj ljubavi, onda je shvatio, čovječe, pa gdje sam ja bio? Odakle ta sljepoća? Evo, grijeh ima tu snagu da zaslijepi, da ne vidimo. I tek kad se približimo Božjoj ljubavi, onda možemo vidjeti svoj grijeh. Zato iskustvo križa, iskustvo ljubavi kroz križ Isusa Krista, ono što nam je svima potrebno, da doživimo Božju ljubav i tek kad shvatimo kako je nas Bog ljubio, kako je pobijedio On grijeh na križu, tek tada možemo shvatiti koji je naš grijeh. Evo, to je iskustvo Božje blizine. Isus danas govori i o riječima, evo i Sirah nam je jako dobro progovorio. Nikoga ne hvali prije no što progovori,
jer govor je kušnja ljudi. Ima naravno i onih koji su slatko riječivi i možemo mi jedni druge zavoditi riječima, kao što sam na početku progovorio, ali govor izdaje ono što je u srcu. Znate, kad ovako nekad dođem na neku župu, kad mijenjam nekoga i kad te ljudi često ne slušaju, onda je lako tad govoriti, jer si im novi, ali kad trebaš redovito govoriti, onda nije lako, jer se očituje što ti je u srcu. Možeš jedan put, dva put, ali kad si često pred ljudima koji te slušaju, onda je teško glumiti. I zato je važno, evo, da je srce prvo čisto. I u stvari po našim riječima, ali to je opet nešto što je potrebno dugoročno osluškivati. Po riječima vidimo što se u srcu događa. Možemo biti slatko riječivi, ali se nakon nekog vremena to očituje. Zato nam prvi susret s nekim može biti tako sjajan, a u stvari s vremenom u njegovom govoru se očituje što mu je u srcu. I onda, evo, treba ulaziti u srce i treba paziti na svoje riječi, jer se te riječi, evo, očituju na vanka i polako izlazi ono što je u srcu. Dobar čovjek iz dobra blaga srca svoga iznosi dobro, a zao iz zla iznosi zlo. Ta izobilja srca usta mu govore. Evo, važno je da u ovom hodu za Gospodinom Gospodin čisti naše srce, naše riječi, i da naš život bude očit po plodovima. Lako je govoriti nekad, evo i meni kad propovijedam, lako je govoriti, naučiti neke stvari, ali kad to treba živjeti, biti autentičan, donijeti plod, kako kaže Gospodin, da svako se stablo po svom plodu poznaje. Crkva je tu strpljiva. Da se ne dogodi, aha, bio je neki plod koji je kratkotrajan. Crkva je strpljiva, da vidimo hoće li to opstati, hoće li imati ustrajan urod, a ne samo ostati na riječima, nego na životu. Evo, mi promislimo što nam je u srcu, kakve su naše riječi, kako gledamo druge, je li prepoznajemo što je u našem srcu, i dozvolimo Gospodinu, evo, da On bude naša pobjeda, da On pročisti naše srce. Ono što je još možda specifično za riječ jest ogovaranje, da širimo riječi, loše riječi o drugome, i da na takav način stvaramo predrasudu. Imamo možda neko loše iskustvo s nekim, a svi znamo da smo grešni i da smo svi nekad nekoga povrijedili, i sada mi iznosimo, evo, svoje loše iskustvo s nekim, i onda na takav način stvaramo predrasudu o tom čovjeku, sliku o tom čovjeku na temelju mog iskustva, i tako širim ono loše. Ogovaranje je uvijek istina. Ja govorim istinu, lošu istinu iz mog iskustva, i stvaram sliku o tom čovjeku nekome trećem. Evo, upravo je važno dozvoliti da se svak predstavi onakav kakav je, da mi ne stvaramo sliku jedni drugima, nego da vidimo i susreta u tom obilju srca što se događa. Evo, neka Gospodin pročisti naše srce. I ono što mi je, evo, nekako na srcu, ispred nas je korizma, pepelnica je u srijedu. Pozivam, evo, sve vas koji nas pratite preko televizije, da oni koji to mogu, važno je napraviti neki korak prema Gospodinu, da se vrate u crkvu. Znam da se lako nekad opravdat, naravno, isključeni su tu oni bolesni koji ne mogu doći, koji su u onim rizičnim skupinama, ali se možda nekad u našem srcu i dogodi jedan komod da slušamo svetu misu preko televizije. Ali to je ona mrvica, to je mrvica, sveta misa, pričest, slavlje, zajedništvo je nezamjenjivo. Pa evo, pozivam sve vas koji možete,
ako imate evo tu mogućnost da kroz ovu korizmu dođete na svetu misu i da dođete u crkvu, evo da možemo zajedno slaviti Gospodina i da u tom susretu s njim pobjeđujemo grijeh i svoju sljepoću. Amen. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas, ljudi, i radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsno treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Obratimo se nebeskom Ocu, moleći ga da nas svojim duhom preobrazi prema riječi koja nam je navještena. Zajedno mu recimo: blagoslovi nas, dobri Oče. Za papu, biskupe i svećenike, da u živoj suradnji sa svim članovima crkve navještaju tvoju riječ, molimo te. Blagoslovi nas, dobri Oče. Za kršćane cijeloga svijeta, da budu hrabri i odvažni u iskazivanju ljubavi svakome čovjeku, molimo te. Za ljude i narode koji su u sukobu, da odbace mržnju i nasilje, te krenu putem oproštenja i mira, molimo te. Za sve koji poučavaju, da u strpljivosti i mudrosti odgajaju one koji su im povjereni, molimo te. Za našu zajednicu, da bude dom i škola molitve, međusobnog prihvaćanja, pomaganja i ljubavi, molimo te. Za pokojne koji su krštenjem pridružili tvome sinu, da ih primiš u svoje očinsko krilo, molimo te. Gospodine, Oče naš, ti nas prihvaćaš kao svoje sinove i kćeri, unatoč svim našim slabostima i grijesima. Nauči nas biti milosrdnima kao što si ti milosrdan prema nama i prožmi nas svojom milošću da odražavamo tvoje svjetlo i dobrotu po Kristu Gospodinu našemu. Thank you.
Sestre i braćo, molite da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Bože, sve što ti prinosimo, tvoje poklon, a ti ga ipak primaš kao znak naše pažnje. Tvoji su darovi jedino što imamo, daj da nam donesu vječnu nagradu po Kristu Gospodinu našemu. Gospodin s vama, gore srca, hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našemu Gospodinu. On je svojim rođenjem obnovio starog čovjeka, svojom je mukom uništio naše grijehe, uskrsnućem od mrtvih dao nam pristup u vječni život, a uzašašćem k Ocu otvorio nam rajska vrata. Istoga, s mnoštvom anđela i svetih, tebi pjevamo pohvalnu pjesmu. Uistinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo. Tvoje uskrsnuće slavimo, tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća tvoga sina, prinosimo ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta usavrši je u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Rokom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća
i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, sa blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, sa blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu, i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu, Otcu, svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Pomolimo se nebeskom Ocu, kako nas je Isus naučio moliti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Evo jaganca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blagopozvanima na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja.
Pomolimo se. Gospodine, nahranio si nas darom spasenja, još te molimo ovim tajstvom vremenite okrepe, privedi nas zajedništvu života s tobom po Kristu gospodinu našemu. Možete kratko sjesti. Danas je osma nedjelja kroz godinu, u srijedu je pepelnica, čista srijeta, početak korizme, svete mise ovdje u katedrali su u 7:30 i u 18 sati sa obredom pepeljanja, post je i nemrs. Taj dan pozivamo vjernike na molitvu za mir u Ukrajini, te se pridružimo pozivu Svetoga Oca da čistu srijedu učinimo danom posta za mir. Križni put je nedjeljom i petkom u 17:15 ovdje u katedrali. Predstavljanje krizmanika koji će se krizmati ove godine na duhove ovdje u katedrali bit će iduće nedjelje na svetoj misi u 10 sati. Pomoć Ukrajini. Pozivamo sve vjernike i ljude dobre volje da na čistu srijedu ono skromno čega će se taj dan postom odreći usmjere za pomoć žrtvama rata. Novčani dar se može dati putem online uplate na Hrvatski Caritas. Informacije imate na stranicama Župe i Caritasa i Biskupije ili na pozivom na donacijski telefon 060 90 10. Kateheze neokatekumenskog puta počinju 6. ožujka, četvrtkom i nedjeljom u crkvi sestara Ančela na Pilama. Korizmena akcija Caritasa dodaj u košarici bit će i ove korizme i na takav način će se evo, prikupljati za potrebe Caritasa u svim većim trgovačkim lancima. Inicijativa 40 dana za život počinje sa bdijenjem pred bolnicom na pepelnicu i mole svaki dan od 15 do 20 sati, pa evo ko se može neka se uključi. Nedjeljne svete mise nećemo više slaviti subotom na večer, kako smo to evo činili do sada. I ispovijed je ovdje u katedrali svaki dan od 17 do 18 sati. I pozdravljam evo sve one koji su nas pratili preko Libertas televizije i preko interneta. Primit ćemo Božji blagoslov. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru.